press konferenciju ponovo aktualiziramo temu, priču oko bivših radnica Šibenske revije. Prvo da predstavim ukratko. Dakle, ovo su bivše radnice Šibenske revije, jedan dio njih, ukupno 326. Njih sam zastupa novi sindikat, ja sam njihov pravni zastupnik ispred novog sindikata. Ovo je predsjednik novog sindikata Mario Ileković i glavni tajnik Tomislav Dić. I ovo su bivše radnice. Ja ću kao dugogodišnji, dakle 9 godina sam zastupao, ranije nisam, radnice reći ono što je najbitnije u kratko. Dakle, stečaj je zaključen, kao što je prije kolegica Irina rekla, u 20 sekundi, nakon 20 godina. Dakle, nevjerojatno, ali istinito, 24. rujna, 20. godina. Znači, tu nije prestala priča i tema oko zaštite prava bivših radnica. Naime, nakon velikog prosvjeda, prije 9 godina, one su dobile 3 miliona i 300.000 kuna kad smo prosvjedovali na rivi i pred stanom gradu. Nakon toga bilo je 25 ročišta za prodaju tvrtke. Na kraju je tvrtku, cijelu imovinu, upravnu zgradu dobila država, temeljem hipotekarne i fiducijarne uknjižbe i time je zaključan stečaj. Kao nagradu za likvidaciju tvrtke, stečajni upravitelj je dobio 630.000 kuna bruto. Naravno, mi smo tome prigovorili, pred toga prosvjedovali. Nakon zaključenja stečaja uputili smo otvoreno pismo premijeru Plenkoviću i pismo i zahtjev ministrima Mariću u financijama, ministarstvo financija, ministarstvo državne imovine, drugom Mariću, Goranu, koji više nisu tamo, da se isplatilo ovo što se još duguje. Odgovora nije bilo, ali nije bilo ni odbijanice. Dakle, rekli su čekajte, sačekajte, teška je situacija i čekali smo. Evo, gotovo nakon 2 godine ponovo ovu temu aktualiziramo i želimo ovo istaći. Prvo dajemo poruku premijeru Plenkoviću. Ovo je tema. Ovo je tema premijeru Plenkoviću. Ovo je tema broj 1 u Hrvatskoj. Ovo su bivše radnice i mi je namećemo. Jer ovo su bivše radnice Šibenske revije. Ako iko u ovoj državi zaslužio da dobije još 1 milion eura i 29 000, to su one. Za vrijeme agresije na Hrvatsku radile su programatama. Šile za Hrvatsku vojsku. Bile su brend evropski, svjetski. Sud im je priznao 13 miliona kuna. Dobili su 3,3/4. Mi nikad nećemo toga odustati. Ono što želimo, sastanak kod premijera Plenkovića u uredu, to će dogovoriti naš predsjednik i glavni tajnik, i u uredu Centra za restrukturiranje i prodaju državne imovine kod gospodina Milana Plečića. To su daljnji naši koraci. Ovo je nakon 2 godine, ja bih rekao, ponovo aktualiziranje ove teme, ove priče, i naglašavam, ovo je tema koja nisu tema međusobna politička prepucavanja, SMS-ovi, mailovi i tako dalje. Ovo je ključna tema. Nažalost, ova tvrtka je mogla da radi, mogla je raditi. Nekoliko ponuda je bilo za kupnju tvrtke koje je gospodin Ruda i skupština vjerovnika odbijala. Šibenski Inter, Ross Sport, zatim Djelo iz Unešića, nudile su 10 miliona kuna plus investicije, zapošljavanje 200 radnika. Odbijeno je. Uvijek se tražilo opravdanje u ministarstvu financija, u ovom i onom, na kraju je tvrtka likvidirana i ko je dobio nagradu? Onaj koji je tvrtku likvidirao. A radnice su ostale i bez radnih mjesta i bez svojih velikog dijela otpremnina. Dakle, nikad od ovoga nećemo odustati, idemo dalje. Mi smo mogli tušiti državu. Bilo je tih pitanja, mogli smo, ali to je naša država. Tužit ćemo ako bude potrebno. Ali prvo želimo razgovor sa premijerom Plenkovićem, to je tema, reći ćemo. Ovo je tema broj 1. A drugo, naravno, sada imamo saznanja, Centar za restrukturiranje i prodaj imovine je tu aktivan i nadležan, moramo se i njima obratiti i to će naše kolege iz rukovodstva sindikata dogovoriti idućih dana. Još nešto da napomenem, ovo što se tražimo, to je onaj minimum, dakle, smatramo da je Hrvatska država dužna, da je bilo korektno, pošteno, opravdano da isplati ovaj preostali iznos od 1 milion i 29 000 eura, to je to minimum što Hrvatska država treba da učini, jer naglašavam, sa pravne strane, ko je odgovoran za ovu situaciju? Isključivo Hrvatska država. Ko je u rukama, čije su Hrvatske? Kako je sudio? 20 godina. Ja sam svjedok, bio sam sa radnicama na svim ročištima od 2012. pa nadalje, prije nisam istinio. Dakle, ovdje je država odgovorna, pravni osnov imamo, ali želimo dogovor s državom. Želimo dogovor, ne želimo tužiti. Ako treba i tužit ćemo. Ako treba doćemo na Markov trg. Ako treba postavit ćemo šatore na Markov trg. I nećemo otići dok ne dobijemo. Ali želimo dogovor. Ono što je isto indikativno u zadnje vrijeme, primjećujemo veliku socijalnu osjetljivost premijera Plenkovića i radničkog ministra i Bačića i ostalih. To je dobro. To je dobro. Mi to pozdravljamo. I vjerujemo da će i taj tajming i njihova dobra volja. Evo vidimo i paketi neki dan donesen u korist radnika, umirovljenika i bivših radnika. To je dobro. Mi to podržavamo. Pa treba i ovu situaciju riješiti. Ovo je najdulji stečaj u Hrvatskoj, ali i u Europi.